godina Hrvatske nije promijenio strukturu koja vlada. Nije to dobro nigdje, niti u sportu, niti u timovima. Rijeka treba promijeniti. Upravo zato krenuli smo sastavljati tim, krenuli smo razgovarati sa ljudima koji nisu primarno u politici, koji jednostavno žive u ovom gradu i žele da mu bude bolje. 22. prosinca predstavili smo našu inicijativu. U samo nekoliko mjeseci pokazali smo da smo najjača politička snaga u Rijeci, da nam građani pristupaju sa svih strana,